Stabilná epidemiološká situácia posledních dana rezultírala je između ostalog po laganom povratku dosadašnjem načinu života, ali na nešto drugačiji način. Pa pored autoškola, koji su započele s radom, u Hercegovačko-neretvanskoj županiji došlo je do novih odluka i na području obrazovanja. Po polaganju maturskih ispita, na način da će učenici prilikom odbrane maturskog, odnosno završnog rada, biti oslobođeni usmenog dijela. Ocjena pismenog dijela je konačna ocjena maturskog završnog rada. Ocjena iz ostalih nastavnih predmeta koji su sastavni dio mature, odnosno završnog ispita, izvodi se iz zaključnih ocjena koje je učenik postigao tokom školovanja u okviru tih nastavnih predmeta. Na ovaj način smo pomogli našim učenicima i skinuli im ovaj psihološki pritisak oko polaganja maturskih, odnosno završnih ispita. I želim im svima dalji uspjeh na studijama. Prijave za upis u osnovne škole su završene, a sve zakonom propisane procedure za upis će se obaviti kad se za to steknu uslovi, znači kad bude epidemiološka situacija bolja. Upisi u srednje škole će se vršiti u junu mjesecu i u skladu sa pravilima kao i prije početka pandemije, ali poštujući epidemiološke mjere zaštite. Nastavna godina će se završiti putem online nastave, jer je ostalo veoma malo vremena do kraja, tako da bi moglo biti stresno za naše učenike vraćanje djece u školske klupe na period od 15 dana. Visokoobrazovne ustanove će donijeti odluku o načinu održavanja ispita i završetku nastave na fakultetima u narednom periodu, u skladu naravno sa epidemiološkim mjerama i mjerama koje donose krizni štabovi. A u idućem razdoblju, kazao je ministar Hadžović, razmatrat će se načini za pokretanje kulturnih i sportskih sadržaja, a do otvaranja dječjih vrtića će doći kada se ispune svi preduvjeti koje će propisati Županijski zavod za javno zdravstvo. Puno je tu mjera, ali jedna od osnovnih je da roditelji mogu dovesti dijete od početka, da dovedu dijete pred vrtić, da ga predaju tu, moraju doći s maskom i ne može ulaziti niko unutra. Zabranjuju se bilo kakve posjete vrtićima. Djeca kada ulaze moraju dezinficirati rukice, moraju se cipele, posebno će dobiti jedan navlačenje na cipele i tako dalje. Jedna čitava procedura, tako isto kod izlaska djeteta, roditelj mora doći po dijete, preuzeti dijete i mjerit će se i temperatura, pratit će se dijete, a i roditelj koji eventualno bilo kakvi imaju simptome, odnosno imaju neku konekciju, zamolit će, odnosno bit će im na neki način da nekoga drugog pošalje i tako dalje. Znači sve one neke mjere stavit ćemo dozimetre za dezinfekciju ruku za sve. Kao županija s najvećim brojem zaraženih, ministar Jović na današnjoj konferenciji kriznog stožera istaknuo je kako će Hercegovačko-neretvanska županija imati jedan od boljih korona zakona koji će se između ostalog odnositi na... Vlada će definirati proračunske izvan proračunske uštede u smislu konkretnih umanjenja plaća izabranim i imenovanim dužnosnicima u HNŽ-u. Isto tako, predviđeno je i ustrojavanje stabilizacijskog fonda s posebnim podračunom, napominjući kako će pravo na subvencioniranje imati oni poslovni subjekti kojima je zabranjen rad tijekom borbe protiv pandemije uz uvjet da imaju izmirene obveze za doprinose i porez na dohodak uz isplaćene plaće zaključno sa veljačom ove godine, a i uz onaj uvjet, a to je da nisu otpuštali radnika za vrijeme trajanja zabrane rada. A takvih je dodaju oko 10.000 subjekata. Iz kriznog stožera pozvali su građane i na samoodgovornost kada je u pitanju zdravlje, kako ne bi zaboravili, bez obzira na popuštanje mjera, da je koronavirus i dalje među nama.